Ja sam Danijela, imam 36 godina i troje djece. Dovela sam djecu da vidim kako bi oni prihvatili drugu djecu, s obzirom da ne idu u vrtić. Pa me zanimalo kako će oni reagirati na igračke koje nemaju kod kuće i na djecu i na pravila ovdje. Krenulo se s posuđivanjem igračaka u igraonici, međutim sada smo se kao roditelji opustili, mi popijemo kavu dok se djeca igraju. Više djece se igra s roditeljima nego što se igra kod kuće, što je i bio cilj. Znači da se roditelji i djeca druže međusobno i s ostalim roditeljima i tako i s djecom drugom. Organiziraju se često radionice da se neki problem približi roditeljima i da lakše shvate djecu. Naprimjer, kako pomoći djetetu u nekim konfliktnim situacijama je bila. A onda od onoga što je djeci zanimljivo za Uskrs, izrada zečića, bojanja jaja. U igraonici postoje pravila. Jedno od pravila je obavezno preobuvanje. Isto tako, pospremanje igračaka što djeca uče još od vrtića. Znači, ono najvažnije pravilo oko posudbe je da se igračke moraju čuvati kao da su njihove vlastite. Knjižnica igračaka funkcionira na način da se prvo učlani u igraonicu i s članskom iskaznicom se može izabrati igračka po želji, po mjeri djeteta. Javimo se teti koja nam posuđuje igračke i kažemo da ona sada želi kuhinjicu, koju, kakvu kuhinjicu želi i onda tako posudimo. Može 14 dana biti dobro u obitelji ta igračka, onda se vrati i posudi se opet neka nova. Thank you.
Где? Плак. Браво.